Sljedeća vježba je lateralno dizanje ili odručenje, ali u sjedu, znači tako da ne koristimo noge. Jedna je stvar što nemojte skroz do kraja spuštati, nego ovdje da se cijelo vrijeme pod tenzijom. Znači tu si. Možete raditi gore, ovdje se dolje iste i probajte da osjetite baš rame. Kao da imam dvije boce pune vode i želim ih izvesti.